da radi. Zahvalio na sudjelovanju na ovom natjecanju. Mislim da smo ga uspješno priveli kraju uz ovo zatvaranje. I ponovit ću još jednom što ste vjerojatno već puno puta čuli, ali stvarno je istina, a to je da ste samim dolaskom ovdje vi već među najboljima u ovoj državi i time ste pobjednici. I nadam se da ne odlazite možda razočarani, već da odlazite sa novim prijateljstvima, novim iskustvima, da vam se dopalo mjesto gdje se nalazimo. Ja se ujedno i koliko čujem, možda postoji nada da se to ponovi i iduće godine. Bilo jako mudro izvedeno. Pa treba izaći pred vas, pa znate, ne bi ja da dođete idućeg. na komplimentima, doista. Godi, drago mi, prvenstvo je, kako sam rekao, radi kolektiva, koji je odradio posao na svemu ovdje što je trebalo. Isto tako, vjerujem da i naši domaćini ovdje znaju da je najveći kompliment kad se gost poželi vratiti. To je drag da smo radni dobro. Ja vam se svima skupa zahvaljujem. Nadam se da ćemo sitne propuste koji smo se možda dogodili za iduću godinu otkloniti, ako naravno budemo vaš konačni izbor. Želim vam svima skupa sretan put. Želim vam da vam Podgora ostane baš u lijepom sjećanju. Evo, toliko od mene. Iz osnovne škole Lotoščak, Zagreb. A mentor je bila Vlasić Andreja. Drugo mjesto, Borna Čurić, osnovna škola Jabukova, Zagreb. Mentorica Golubić Mateja. Treće mjesto, Gabriel Augustin, osnovna škola Josipa Jurija Strahinja. I mentorica Lukić Josipa. Čestitam. Mauro Kritovac, 15. gimnazija Zagreb. Tomašević Ivan. Drugo mjesto, Emil Misoni, 15. gimnazija Zagreb. Mentor Mavračić Zrinka. Treće mjesto, Mare Zrno Agoli, 15. gimnazija Zagreb. Mentor Mlinarić Bernardica. Škole druga skupina, prvo mjesto Val Karan, 15. gimnazija. I mentor Iveta Josip. Kim Radešić, gimnazija Pula. I mentor Popčević Ivan. Treće mjesto, Karlo Ahel, gimnazija Antonija Radešića. Mentor Nikolaus Patricija.